Dobrodošli na Lone Fit trening za cijelo tijelo koji se sastoji od 6 vježbi koje možete odraditi iz udobnosti vaše sobe. Mi ćemo danas odraditi 2 kruga, no vi možete odraditi 3 ili 4 sukladno vašim mogućnostima. Broj ponavljanja može biti negdje između 10 i 15, a ja ću danas s vama raditi 12 ponavljanja. Odmor između serija biti će 35 sekundi. Prva vježba će nam biti uski sklekovi kojima jačamo dominantno mišiće nadlaktice. U ovoj varijanti sklekova spojit ćemo palce i kažiprste kako bi napravili oblik trokuta. Spuštamo se do poda i zatim potiskujemo tijelo prema gore pomoću prsnih mišića dok ne ispružimo ruke do kraja. Ako su vam obični sklekovi teški, možete raditi lakšu varijantu sa koljenom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sljedeća vježba će nam biti kosi iskoraci unutar kojima jačamo mišiće nogu. Vježbu izvodimo na način da naizmjenično izvodimo iskorake natrag u kosu. Prilikom spuštanja pokušat ćemo koljenom dodirnuti pod ili doći neposredno blizu nje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. U idućoj vježbi zauzet ćemo poziciju bočnog upora na podlaktici dok je druga ruka podignuta iznad nas. Pripazit ćemo da nam je lakat točno ispod ramena. Uključivanjem mišića kora pobrinut ćemo se da nam je tijelo ravno i stabilno i da nam zelica ne propada dok drugom rukom izvodimo zapadanje rotacijom tijela. Nakon odrađene serije okrenut ćemo se na drugu stranu i ponoviti vježbu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. U sljedećoj vježbi leći ćemo na trbuh i spružiti ruke pokraj glave. Vježbu izvodimo na način da u istom trenutku podižemo ruke i noge što je više moguće i zadržimo tu poziciju 2 do 3 sekunde, nakon čega spuštamo ruke i noge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Iduća vježba će nam biti trbušnjaci do koljena. Lećemo na leđa, privući stopala, ispružiti ruke i dlanove postaviti na natkoljenice. Vježbu izvodimo podizanjem trupa i klizanjem dlanova dok ne dodirnu koljena. Pripazit ćemo da napravimo izdah kada nam dlanovi dodirnu koljena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zadnja vježba u današnjem treningu će biti čušnjevi sa podignutim rukama kojima jačamo mišiće nogu. Stopala ćemo postaviti u širini ramena, a ruke ćemo ispružiti iznad sebe. Prilikom izvođenja čušnjeva pripazit ćemo na to da nam ruke stalno budu maksimalno iznad nas i da nam trup bude što uspravniji. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Odradili smo prvi krug vježbi. Kratko ćemo se odmoriti i krećemo sa drugim krugom.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uvijek pokraj sebe imajte bocu vode. Adekvatna hidratacija je veoma važna tijekom treniranja. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, 9, 10, 11, 12. Slobodno prošetajte u pauzi između serija kako bi se pripremili za sljedeću vježbu. Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, 9, 10, 11, 12. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, 9, 10, 11, 12. Dok odmarate, dišite duboko kako bi unormalizirali disanje.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uvijek pazite na pravilnu tehniku izvođenja vježbi kako bi postigli optimalne rezultate i smanjili mogućnost ozljede. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Prilikom izvođenja vježbe obratite pozornost na pravilan ritam disanja. Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dragi gosti, nadam se da ste uživali u današnjem treningu. Pogledajte i naše ostale videe i trenirajte s nama sljedeći put.